para dar la bienvenida a Rio Marinović. Srebrna kopačka Europskog prvenstva 2012. Dario Marinović karijeru je počeo u Dubrovačkom Skveru, a nakon igranja u Španjolskoj i Kuvajtu te u nekoliko hrvatskih klubova, ponovno se vratio u Španjolsku, najjaču ligu svijeta i sljedeće dvije sezone igraće za Kartagenu, ambicioznog prvoligaša koji je osim Marinovića doveo i niz pojačanja. Pozdrav svima, evo javljam se ovdje iz Kartagene. Ništa, samo malo da prenesem dojmove iz mog novog grada, iz mog novog kluba. Jučer je bilo službeno predstavljanje, kao što ste vidjeli. Moram reći da sam jako sretan što sam opisao za ovako jedan jako ambiciozan klub u idućoj sezoni. Pogotovo zato što dolazi nakon teške ozljede iz koje nikad se nije lako vratiti i uvijek je pitanje hoće li se nešto, ne daj Bože, ponoviti. Ali evo, u sve medicinske prognoze koje su da je moja noga odlično i da nema nikakvog straha za dalje, popisao smo ugovor 2 godine. Marinović je istaknuo kako je zadovoljan novim klubom, te kako očekuje da će se Kartagena boriti za svaki trofej. Klub je savršeno organiziran, ima velike ambicije, visoke. Ne možemo reći da idemo osvojiti neki trofej, ali se sigurno idemo boriti za svakoga, pa ćemo vidjeti dokle će to dovesti. Pojačali smo se sa igračima iz El Poza, nekim mojim bivšim suigračima iz Inter Movistara. Također je došao Lukas iz Makarske kojega pozna hrvatska publika. I mislim da stvarno uz vrhunskog trenera kojega imamo, mislim da možemo igrati protiv svakoga. I nadam se na kraju da će nam to donijeti dobre rezultate i poneki trofej. Hvala svima, pozdrav. Najuspješnijem dubrovačkom malonogometašu svih vremena želimo puno uspjeha u Španjolskoj, ali i u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u kockastom dresu.